15 žutih i 4 crvena kartona, 5 golova, 120 minuta igre i pobjeda Nehaja. Najkraći rezime utakmice pretkola završnog dijela natjecanja za Hrvatski nogometni kup, što se odigrala u Senju između domaćina Nehaja i Batrine. Domaćinima se nije dobro pisalo. Uz početno nešto bolje otvaranje i nekoliko izglednih prilika, gosti iz Batrine prvi dolaze u vodstvo. Igrala se 30. minuta kada Martin Vlaović spretno izokreta glavom, a Novbača Renka dovodi svoju momčad u vodstvo. S minimalnom prednošću otišlo se na odmor. U nastavku Nehaj kreće snažno, no već u 52. minuti stigao je novi šok za zeleno-bijele. Na ubačaj s desne strane sjajno reagira Cabar i s novim golom oduševljava 50-ak bučnih gostujućih navijača. Utakmica tek nakon drugog pogotka kreće u pravi triler. U 62. minuti zbog namjernog igranja rukom u kaznenom prostoru Akmačić dobiva drugi žuti, to jest crveni karton, a gosti šansu za smanjenje prednosti. Odgovornost 11 metara preuzima kapetan i vratar Nehaja Baričević, no kolega mu Kolundžić čita njegove namjere. Konačno, igrala se 65. minuta kada Nehaj dolazi do prvog gola. Sjajno iz desne strane potegnuo Tomić i pored nemoćnog vratara vratio u utakmici neizvjesnost. Brojčana nadmoć Nehaja izjednačena je 15. minuta pred kraj utakmice kada lopat zarađuje drugi žuti karton. Crveni karton nije pokolebao domaćine koji još odlučnije kreću po izjednačenje. Prvo se u 79. tresla mreža gostiju, no iz nedozvoljene pozicije, da bi 5 minuta pred istek 90. na vrlo traljav udarac Tomca još slabije reagirao Kolundžić za na kraju veliko slavlje strijelca Čačića. Pobjedu gostima u samoj završnici mogao donijeti Ivan Vlaović, no ispriječila se greda. Velika sparina uzela je danak od igrača obiju momčadi. U nervoznim i rastrganim produžecima bolje su se snašli domaćini. Jednu naoko bezopasnu gužvu u gostujućem 16-tercu najbolje koristi Čačić i svoj momčadi u 120. minuti donosi prolazak u daljnji krug Hrvatskog kupa. Utakmica je bila u vrlo teškim uvjetima, svima je bilo teško, bilo je vruće i nama i njima. Rezultat je sam pokazao, puno golova je palo. Na kraju se riješila ova saga, puno je bilo i žuti i crveni kartona, borbena utakmica je bila. 2-0 ste gubili, uspjeli ste se vratiti u onom drugom produžetku, tvoje golovi. To je tako kad imate taj borbeni tip ili doćiš pobjedi do kraja utakmice, ne puštaš do kraja, to se isplatilo. Mi smo se dugo spremali za ovo, cijelu prošlu sezonu smo ga, baš smo se trudili, borili, sve smo podredili tome kupu u županijskom, došli smo tamo do finala, imali smo velike šanse to i uzet, nismo. I evo konačno ova utakmica, ovo pretkolo za koje se spremamo cijele pripreme, trudili smo se, borili smo se maksimalno. Po meni smo trebali riješiti tu utakmicu kod 2-0, zabiti treći pogodak i to bilo to jednostavno. Nažalost, nakon završene utakmice opet se pričalo o suđenju. Imam jednu želju, kad bi se to moglo, ako ćete vi objaviti u cijelosti, da mentor gospodina glavnog suca Jelenčića i njegov mentor Perajić pogledaju tu snimku i da vide i donesu ocjenu je li Batina imala objektivne šanse u ovoj utakmici ili nije. Jel? A ne bi to propustio spomenuti ni četvrtog suca Čalića. Teško je bilo igrati ovu utakmicu, puno minuta sa 10 igrača, a taj gol u nadoknadi, gledao sam glavnog suca, prinosio je pištaljku ustima da svira kraj, pa je odusto pustio još jedan napad. Mi smo organizirali kontru, propala kontra, osvojili smo loptu, čisto svirao je faul, iz tog faula ponovno gledamo, će svirati kraj, ne svira, pušta još jedan napad, mislim kud to sve vodi. Utakmica kupa spojila je Nehaj, sudionika četvrte Hrvatske nogometne lige, i Batrinu koja se natječe u prvoj županijskoj nogometnoj ligi Brodsko-posavskoj. Pozdravali smo kroz čitav tjedan da bi se ovo moglo dogoditi. Sa prvim poluvremenom ne možemo biti zadovoljni. S ostatkom da, mada smo odigrali ono što nam najmanje u ovom momentu treba, to je 120 minuta pred subotnju utakmicu u gostima u prvenstvu. Tako da puno smo toga napravili danas lošeg, na kraju uz ta dva crvena još smo se i dodatno potrošili i vjerujte, više od rezultata i da smo izgubili me brine to. Za razliku od nastavka prvenstva, briga oko mogućeg suparnika u kupu nema, samo želje.
možemo dobiti Rijeku, Hajduk ili Dinamo po gledajući koeficijentu, a moja procjena, ja bih volio da dođe Rijeka. Nekako svi navijamo da dođe Dinamo jer nismo još tu imali priliku igrati službenu utakmicu s Dinamom, ali u principu nama će svaki protivnik koji dođe iz veće lige tu biti za nagradu. Jel? Za sve ovo što smo napravili, bili i prošle godine u županijskom kupu i sad za ovu utakmicu. Pobjednici pretkola nastavljaju svoj put u 16. finala koje se igra 20. rujna.